kadrovima ranije ste vidjeli kako to izgleda kad se ja spremam bez Josipa snimat, kako okopavam baštu. Ništa, zadnjih dana smo imali baš neko olujno nevrijeme, kišu, grmljavinu, užasno, užasno jaku buru. Danas je sve to malo stalo i prije nove najavljene kiše moram u baštu, jer kao i uvijek nekako najbolje nam uspije korov. Tako da pokazat ću vam najprije kakvo je stanje trenutačno. Curica će sa mnom raditi, Ospa nema, nažalost, on nije tu radi. Curica će sa mnom raditi, ona će onako malo čupkati to nešto od korova. Ja moram, krajnji rok, krompirići su već dobro narasli, moram njih onako ogrnuti. I ništa, danas ćemo to raditi. Ako ne budemo preumorni, ako stignemo, onda ćemo kasnije i kućno cvijeće riješiti. Pa pođite s nama. Najprije imam puteljak koji je cijeli u travi. Mrkva, ako se išta vidi, blitva, vjetar je vani. Nadam se da mi neće srušiti stalak dok snimam. Znači, ovo su krompiri. Malo graha, luk. Tamo je jako puno trave. I sve to znači danas imam za zadaću odraditi. Ovdje imam jedan prazan prostor gdje će biti, nadam se, rajčica. I kad povadim ovaj špinat tamo u ćošku, onda će tu doći par samo sadnica raštike, pošto je ja jedina volim. I idemo na posao.
Gotovo. Ne mogu da govorim koliko sam umorna. Evo malo iz ove perspektive. Kofol. Čini se da dolazi malo travnjak, iako je to daleko još od neke trave, ali dobro je, svaki tračak se lezi ovaj dobro došao. E sada kava i sladoled, zasluženo vjerujem. Evo nas, nastavljamo sa kućnim cvijećem. Pošto sam shvatila da mi za kućno cvijeće treba još jedan par ruku, jer stvarno ne bi mogla sama sve ovo uraditi, baš je izraslo, baš je ogromno. Danas je Josip tu pa ćemo fino skupa sve to presaditi. Pitali ste me kako brinem, ništa posebno. Mijenjamo zapravo kompost jednom do dva puta godišnje, ako stignem i ako uspijem. Ovdje imam, evo, pripremila sam. Taj neki substral mu dodam u vodu za zalijevanje i ono što napravim je da ga svako toliko kad je kupatilo prije čišćenja, već onako prljavo pa ga mogu dobro otuširati, onda ga strpam u kadu i ne znam, čisto s njega saperem tu prašinu i otuširam ga. I šta sam napravila sa ovim ovdje? Ono je bilo skoro do plafona, ako se sjećate vi koji ste nas gledali od ranije, jel? Stajalo je ovdje i bilo je baš do vrha, a ova mala biljka je u ovoj saksiji u kojoj je sada bila skupa sa ovom velikom. Stvarno je ovo bilo premalo mjesta za obje, tako da smo velikoj potpuno odrezali te velike visoke grane koje su dosezale skoro do plafona i naravno ona je dobila nove izboje mlade, a ovu smo ostavili, znači, u ovoj maloj saksiji, ovu smo naravno premjestili u veću. I zašto volim ove saksije? Zato što su one... Nemoj ti, to dalje malo ću pokazati. Ove saksije od Lekuze, znači, imaju taj sustav koji dozvoljava da vi njih ovako izvadite, bilo da ih zalijevate, tuširate ili presađujete i onda se fino vrate natrag u ove. Isto je sa ovim visokima. Ovo je sve tako zrelo za presađivanje da je to čučak. Najbolje bilo da ja. Da, mogu se možda ti treba pokazati. Znači, ista stvar. Praktične su, imaju ručkice, ništa. Želja mi je da ovu sansevieriju razdvojim, da stavim jedan dio... Kako to? Sansevieriju. Svekrvin jezik. Svekrvin jezik. Neki čak zovu i zminu cvijeće, kao vidjela sam neke nazve na engleskom, nebitno. Jer je ona dobra za spavače sobe. Mi je imamo u našoj spavačoj sobi. Ona je zapravo jedina biljka koja obrnuto radi. Znači, ove tijekom dana uzimaju... Ne, tijekom noći uzimaju kisik, tijekom dana daju kisik u prostoriju, dok ona tijekom noći ispušta kisik u prostoriju. Tako da mi je želja da u dječju spavaču stavim barem jedan, jel, ovaj snop i onda pravit ćemo neke izmjene, uglavnom vidjet ćete kasnije. Ovdje isto imam jednu ovu malu bičicu za dekoraciju. Nju trebam presaditi i zapravo zamijeniti kompost svim ovim biljkama, ima tu posla. Idemo rad. Ajmo. Ovdje je kaktus. Kaktus. Pa onda ovdje su mali još kaktusići. Još jedan kaktus. I onda ovdje opet imamo. Ova biljčica je isto prerasla svoju posudu. Ova je već skoro iscrpljena i mrtva i nju ćemo presaditi. Thank you.
ga. Napokon smo gotovi. Znam da ono sad jadno izgleda malo mizerno i sve. Par dana će potrajati dok se ono navikne jer smo ga protresli mu korijen, razdvojili ga. Ali doslovno smo rasadili toliko cvijeća da smo ono opremili još dvije kuće. Ništa znači, ovo će ići u dnevni, ovo će ići u jednu od soba, to ćemo vam pokazati u house tour. Ovdje sam sanseveriju stavila, djeci ću staviti u spavaču. Dok ne nađem neku adekvatnu posudu, samo sam stavila malo u stakleno uzdjelu i u vodu, jer one mogu i tako stajati. Ovo je ginko. Ono mi je isto fino, jedan mali bonsai, znači njega ne puštam da raste, namjerno ga držim u maloj saksi, samo mu mijenjam taj njegov treset. Ovo isto ide u sobu za igru, kažem da nam bude zrak ljepši. Ovo ide u našu spavaču, ovo je stvarno kod nas super se pokazalo. I ovo je jedna onako malo dekorativna posudica, ovo će ići u dnevni boravak. Jedna mala sukulenta. Ove će biljčice ići vani, ispred ulaza. One onako fino puzaju i stalno se isto mogu rasađivati. Ovdje imamo ovo, jedva smo iščupali, pokazali smo vam koliki je splet korijenja. Ona će začas opet buknuti i bit će puna zdjela, tako da nema brige za to. Zapravo smo shvatili jednu stvar, da mi uopće nismo toliko stručni, nego se samo puno smijemo. Valjda to u našem cvijeću godi, nemam pojma. Ništa ekipa, mi sad idemo dalje, prljavi smo i dok smo prljavi iskoristit ćemo priliku da očistimo prozore jer je padala nekakva žuta kiša i sve nam je grozno prljavo. Mislili smo vam i to snimati, ali imam osjećaj već da će ovaj video trajati vječnost. Tako da, ne znam, snimat ćemo svakako krećenje pa će biti toga ribanja i čišćenja. Nadam se da vam se svidio ovaj video vezano za naše cvijeće. Mislim da sam sve rekla, znači mijenjanje treseta, nadohrana, tuširanje, eto. To bi bilo to, ako se može zaljevati kišnicom, ali mislim, tko može. Ništa, svima velika pusa i do gledanja. Mua. Ćao! Ćao. Kako izgledaju prozori i klupice?